Zločin. Može se dogoditi svugdje. Bivši me muž vrebao ispred dućana u kojem radim. Potpisao sam ugovor o doživotnom uzdržavanju i onda sam izgubil kuću. Napali su mene i moju djevojku u autobusu. Moj bivši dečko mi je prijetio ubojstvom. Skupina muškaraca me napala u parku. Muž me zlostavljao. Ja sam Ana i ovo je moja priča. Nakon što smo se preselili u Zagreb, pomislila sam kako će se fizičko nasilje i prijetnje zaustaviti. Bio je to novi početak koji mi je obećao. Ali nasilje nije prestajalo. Prijavila bih nasilje. Ali uvijek bi se izvukao s prekršajem ili malom novčanom kaznom. Neki od njegovih novih prijatelja bili su policajci. Pa nisam bila sigurna hoće li mi policija stvarno pomoći ili ne. Nasilje je eskaliralo i postalo sve češće, ali nisam imala posao niti nigdje za otići. Svakodnevne stvari su se činile nesigurnima. Osjećala sam se tako usamljeno. Moji prijatelji nisu razumjeli zašto nisam mogla otići, pa sam se počela povlačiti u sebe. Osjećala sam se kao da nemam više mogućnosti. Morala sam svoj život vratiti na pravi put. Kada sam saznala za udrugu za podršku žrtvama i svjedocima, morala sam provjeriti postoje li neke alternative za mene. Nazvala sam. Njihovi educirani profesionalci razgovarali su sa mnom o mojim pravima, mjerama zaštite i dali su mi kontakt sigurne kuće, ukoliko isti budem trebala. Također su mi pružili informacije o drugim udrugama koje mi mogu pomoći. Vrati se u sigurnost. Zajedno možemo. Nazovite danas za besplatnu podršku.